Između strke oko brige za djecu i brojnih obaveza, mame imaju sve manje vremena za sebe. Ipak svega nekoliko trenutaka dnevno potrebno je da bi bile njegovane. Zašto ne započeti s našim najvećim organom, kožom? Otkako sam postala majka, njezi kože se mogu posvetiti nešto manje nego prije. Prije je to bilo recimo svaki dan, a nakon što sam postala majka 2 do 3 puta tjedno, ako i to uhvatim vremena. Obično nakon tuširanja nanesem na kožu nekakav njegujući losion kako bi se koža što više hidratizirala i nastojim pritom izbjeći neke štetne sastojke u tim proizvodima, pa brinem da su uvijek nekakvi prirodni losioni u pitanju. S obzirom na zimsko razdoblje hladnoća, grijanje i suh zrak isušuju kožu, pa bi nakon tuširanja sa uljnim gelovima njega kože trebala uključivati i uljne losione za tijelo koji sadrže organska ulja. Ona argana i makadamije posebno su bogata antioksidansima i esencijalnim masnim kiselinama, koje daju koži trenutni osjećaj hidratacije i mekoće. Svaka mama dobro zna cijeniti svaki slobodni trenutak koji ima za sebe. Pa kada je riječ o minutama, svakako ne bi trebale preskakati korake u njezi kože, već je nahraniti uljnim losionima koji se brzo upijaju i ne ostavljaju masni trag. Funkcionalnost proizvoda koji koristim uvijek mi je vrlo važna. Važno mi je da se losion koji nanosim na kožu ne masti previše, da ne ostavlja mrlje na odjeći. I kao što sam rekla, da je vrlo prirodan i hidratizirajući. Tijekom zime primijetila sam da mi je koža dosta suha i zna se ljuskati, pa je važno nanositi nekakav losion kako bi se sama koža promijenila i uhvatila nekakvu svoju prirodnu notu ponovno. Primijetila sam da nakon korištenja losiona, nakon tuširanja, ako je to redovito korištenje, koža opet postaje meka i vlažnija, pa se nastojim redovito nanositi te losione nakon tuširanja. U vrlo zgusnutoj dnevnoj rutini, vezano je uz brigu za dijete, naravno njegove su potrebe na prvom mjestu, od odlaska u vrtić pa povratka kući iz vrtića i nas s posla, te pripreme ručka, igre s djetetom, tek onda dolazim na red ja i moja koža. Tako da nakon što uhvatim vremena za tuširanje, nanosim losione na kožu i nastojim da to budu moji mali dnevni rituali, pa barem i 5 minuta dnevno.